тридцать девять. Тридесет и девять. Тридесет и девять. Тридесет и девять. Тридесет и девять. Поломка машины. Квар на ауту. Квар на ауту. Квар на ауту. Квар на ауту. Где тут ближайшая заправка? Где я следеча бензинская пумпа? Gdje je sljedeća benzinska pumpa? Gdje je sljedeća benzinska postaja? Gdje je sljedeća benzinska postaja? U menja probito kolo. Guma mi se probušila. Guma mi se probušila. Probušena mi je guma. Probušena mi je guma. Vi možete promijeniti kolo? Možete li zameniti točak? Možete li zameniti točak? Možete li promijeniti kotač? Možete li promijeniti kotač? Mje nužni njeskoljke litrov dizeljnega topljiva. Trebam par litara dizela. Trebam par litara dizela. Trebam par litara dizela. Требам пар литра дизела. У меня кончился бензин. Немам више бензина. Немам више бензина. Немам више бензина. Немам више бензина. У вас есть запасная канистра. Имате ли резервный канистер? Имате ли резервный канистер? Imate li rezervni kanistar? Imate li rezervni kanistar? A kuda ja mogu pozvanić? Gde mogu telefonirati? Gde mogu telefonirati? mogu telefonirati? Gdje mogu telefonirati? Gdje mogu telefonirati? Mne nužen evakuator. Trebam šlep službu. Trebam šlep službu. Trebam vučnu službu. Trebam vučnu službu. Ja išću automastirskuju. Tražim radionicu. Tražim radionicu. Tražim radionicu. Tražim radionicu. Slučila se avarija. Desila se nezgoda. Desila se nezgoda. Dogodila se nezgoda. Dogodila se nezgoda. Gdje tu bližajši telefon? Gde je najbliži telefon? Gde je najbliži telefon? Gdje je najbliži telefon? Gdje je najbliži telefon? U vas je s soboj mobilnik? Imate li sa sobom mobilni telefon? Imate li sa sobom mobilni telefon? Imate li mobitel sa sobom? Imate li mobitel sa sobom? Nam nužna pomoć. Mi trebamo pomoć. Mi trebamo pomoć. Trebamo pomoć. Trebamo pomoć. Vyzvijte vraća. Pozovite doktora. Pozovite doktora pozovite liječnika pozovite liječnika vivići policiju pozovite policiju pozovite policiju pozovite policiju pozovite policiju vaše dokumente pa vaše dokumente molim vaše dokumente molim vaše dokumente molim. Vaše dokumente, molim. Vaše dokumente molim. Vaše prava, pažalste. Vašu vozačku dozvolu molim. Vašu vozačku dozvolu molim. Vašu vozačku dozvolu molim. Vašu vozačku dozvolu molim. Vaš tjeh pasport, pažalste. Vašu saobraćajnu dozvolu molim. Vašu saobraćajnu dozvolu, molim. Vašu prometnu dozvolu, molim. Vašu prometnu dozvolu, molim.